Poštovani gledatelji, dobra vam večer. 18. sati pratite Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Nastavlja se bura oko uhićenja pripadnika HVO-a u Orašju. Premijer Plenković poručio da bi drugačije planirao posjet BiH da se znalo za uhićenja. Istovremeno u Orašju prosvjed. Evo što još donosimo do kraja Dnevnika. Nakon što su dva dana raspravljali o izmjenama zakona o HNB-u, danas se u Saboru pojavio i guverner Boris Vujčić. Zastupnici ga nisu štedjeli. Ministar turizma Gari Cappelli protiv ministra financija i njegove porezne reforme. Traži moratorij na dizanje PDV-a s 13 na 25% za ugostiteljske usluge. Ko gubi, ima pravo da se ljuti, kaže kandidat za predsjednika SDP-a Davor Bernardić, uvjeren da optužbe da je potpise prikupio na neregularan način stižu iz stožera jednog kandidata koji vodi prljavu kampanju. Uoči Svjetskog dana romskog jezika, izazov je sačuvati ga od izumiranja. Trenutačno ga čini 60-ak dijalekata. Uhićenja u Orašju test su za odnose BiH i Hrvatske. Teško je razabrati je li u fokusu zločin ili nacionalnost počinitelja. Dokaz za to su reakcije koje se ne smiruju od dana uhićenja. Danas se nekoliko stotina ljudi okupilo na prosvjedu u Orašju zbog uhićenja 10 pripadnika HVO-a osumnjičenih za ratni zločin. Prosvjede su organizirali ratni veterani i pripadnici hrvatskih snaga tijekom rata u BiH. Detalje ima Anđelka Marković. Himnama Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske počeo je protestni skup ovdje u Orašju na kojem se okupilo stotine Hrvata svih uzrasta, od učenika sa đačkim torbama pa do starije populacije. Došli su ovdje, kaže, da pruže podršku uhapšenim pripadnicima HVO. Zato što mi je žao tih ljudi što su stvarno nevini i suosjećam se sa svima njima i njihovom porodicama. Samo neka bude pošteno da je najrealnije i najpoštenije. Mi nismo nikoga ni napali, ni otimali, niće. Ovo je skup samo podrške našim ljudima koji su odvedeni i pritvoreni. Organizatori ovog protesta, to jeste udruženja proistekla iz Domovinskog rata, osudili su ovakve postupke pripadnika SIPE i tužilaštva Bosne i Hercegovine, te ocijenili da je ovo nastavak, kako su rekli, progona Hrvata iz Bosanske Posavine. Očekujemo nakon što se pritvoreni da branitelji naših pripadnika HVA efikasno ulože žalbe na rješenja i nadamo se oslobađanju pritvorenih. Tražimo od predstavnika službenih vlasti u Bosni i Hercegovini i u Republici Hrvatskoj da se uključe u rješavanje problema sa kojim su suočeni pripadnici HVO-a. Podsjetimo da je sud Bosne i Hercegovine desetorici pripadnika HVO-a odredio pritvor u trajanju od mjesec dana zbog sumnje da su počinili zločin nad pripadnicima srpskih civila 92. i 93. godine. Dva razloga su za određivanje ovog jednomjesečnog pritvora. Prvi je taj što svi osumnjičeni imaju dvojno državljanstvo pa da ne bi došlo do bijega na teritoriju Republike Hrvatske, dok je drugi razlog da bi se izbjegla mogućnost uticaja na svjedoke. Anđelka Marković, N1, Orašje. A brojne reakcije stižu iz Hrvatske. Premijer Andrej Plenković odbacuje optužbe da Hrvatska vrši pritisak na pravosuđe u BiH, ali ga brine selektivan pristup. A na tom tragu razmišlja i glavni državni odvjetnik. Sve relevantne službe informacije o uhićenju 10 pripadnika HVO-a u Orašju nisu imale, inače bi posjet BiH koji je prethodio uhićenjima za premijera drukčije izgledao. Nažalost, to nije bilo poznato. Da je bilo poznato, sigurno je da bismo malo i drukčije planirali sadržaj posjeta. No evo, dogodilo se, sada smo u poziciji da našim državljanima pomognemo, najprije pružajući svu potrebnu pravnu pomoć, a isto tako da vidimo kako se ovakve slične situacije mogu u budućnosti spriječiti. No i sam Plenković priznaje da postoje indicije da ovakvih situacija u budućnosti može biti još. Pa tako primjerice ministar pravosuđa Ante Šprlje poručuje ministru obrane Damiru Krstičeviću da on na njegovom mjestu ne bi odlazio u BiH. Sprema li se kazneni progon gospodina Krstičevića, vašeg ministra? I njegovo se ime spominjalo u određenim dokumentima, međutim detaljnih saznanja o tome u ovom trenutku ja nemam. Mnogo više ne zna ni glavni državni odvjetnik.
Ja nisam imao pojma da će se ovo desiti, pogotovo da će se desiti na ovakav način i sa jednim neselektivnim pristupom u odnosu na pitanje osoba nacionalnosti koje pripadaju. Ipak Cvitan je tražio pojašnjenje jer ističe dokumentacija se u suradnji tužiteljstava tražila za pripadnike različitih entiteta. Ali je činjenica da je bilo u odnosu na 28 osoba upit, a samo 10 i to hrvatski državljana ili osoba sa dvojnim državljanstvom postupak se odnosi. Gdje su ostali nestali, ja ne znam. Slične sumnje o selektivnom pristupu brinu i Plenkovića, ali i bivšu ministricu vanjskih poslova Vesnu Pusić. Ono s čim mi imamo problem je da li je to politička igra. I protiv toga, naravno, tome se moramo suprotstaviti. Ali se apsolutno ne trebamo i ne možemo i ne, po mom mišljenju ne smijemo ni željeti suprotstaviti tome da se procesuiraju oni koji zaista jesu odgovorni za ratne zločine, bez obzira koje nacionalnosti bili. U tome se slažu gotovo svi politički akteri u Hrvatskoj, ali brojne reakcije malo tko vidi kao pritisak na pravosuđe u Bosni i Hercegovini, na što upozorava dokumenta koja ponavlja da BiH institucije imaju dovoljno iskustva s ratnim zločinima. Za ratne zločine izrečena je 1881 godina zatvora. Najveća kazna koju je sud Bosne i Hercegovine odredio za ratne zločine je ona Veselinu Vlahoviću, koji je osuđen na 42 godine zatvora za zločine počinjene u sarajevskim naseljima Grbavica, Kovačići i Vraća. Ja ne znam zašto institucije Republike Hrvatske sumnjaju u zapravo profesionalnost kolega u Bosni i Hercegovini. Mediji sada nagađaju da bi Hrvatska mogla odgovoriti optužnicama protiv visokih časnika armije BiH. Postoje određene pravne radnje, međutim tu se ne radi o nikakvim mjerama retorzije, nego jednostavno o postupcima, istragama koji, ukoliko se za to pokažu osnovane sumnje, mogu postati pravi predmet. Ratni zločini ne zastarijevaju, a u regiji se o njima očito još ima mnogo toga za reći. Antonio Zavada, N1 Zagreb. A zastupnik SDA u državnom parlamentu BiH i dugogodišnji čelnik te stranke u Srebrenici, Sadik Ahmetović, žestoko je kritizirao izjave Bože Ljubića, koji je jučer poručio da se neće više tolerirati ponižavanje Hrvata. Božo Ljubić je kazao da se radi o hapšenjima, ali kako je kazao, Hrvata, što potpuno nije tačno. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiže optužnice protiv onih za koje ima elemenata da su činili ratne zločine u Bosni i Hercegovini i ne treba poistovjećivati nijedan narod sa onima koji su odgovorni za ratni zločin, bez obzira kako se zovu. Dakle, ja ne znam da li je on to svjesno ili nesvjesno uporedio Srebrenicu i prostor gdje je počinjen genocid sa onim što se jučer desilo u Orašju, što je svakako za svasku osudu i sramota od strane Bože Ljubića da na takav način nešto kaže u javnosti, jer poznato mu je, a ukoliko nije, treba u slobodno vrijeme pročitati mnogobrojne presude za genocid u Srebrenici, u zaštićenoj zoni Ujedinjene nacije, a isto tako treba pročitati presudu komandantu odbrane Srebrenice Nasoru Oriću, koji je oslobođen po svim tačkama od tužbe u Haškom tribunalu prije nekoliko godina. Dakle, a ne nasjedati na propagandu, srpsku propagandu i propagandu koja želi da izjednači i da izbalansira ono što se desilo na području Podrinja, pogotovo u Srebrenicu, što svakako ne dopustiti. Hrvatska vlada ne vrši pritisak na pravosuđe, nego izražava zabrinutost i upozorava, kaže tako ministar pravosuđa Ante Šprlje nakon što je iz BiH stigla optužba da hrvatska politika čini upravo to. U intervju koji ćemo emitirati u emisiji Točka na tjedan ove nedjelje, ministar je rekao da ministarstvo službeno nema nikakve podatke o broju istraga, time i mogućih optužnica o kojima se priča već dugi niz godina. Što da u jednom trenutku se podigne optužnica protiv Milijana Brkića ili Damira Krstičevića? Što bi hrvatska vlada u tom trenutku činila? Pa hrvatska vlada naravno ne bi izručivala te građane, obzirom da se radi o osobama koji su hrvatske državljane. Zakon je tu vrlo jasan. Ja sam uvjeren da do toga ne bi trebalo doći, ne zbog nekakvih političkih razloga, već iz razloga čisto dokazne naravi, jer ne postoje dokazi
ni argumentacija da bi te dvije osobe, koliko ja znam, počinile bilo kakvo djelo u Bosni i Hercegovini. Dobro, je li bi Hrvatska onda morala preuzeti kazneni progon? Ne postoji obveza preuzimanja kaznenog progona. Dakle, Hrvatska u tom trenutku vjerojatno ne bi učinila ništa. Ne, ja ne mogu prejudicirati naravno takav nekako događanje, ali evo. A u Hrvatskom parlamentu danas buran dan. Sabor je poslao izmjene zakona o HNB-u u drugo čitanje. Istodobno je guverner Hrvatske narodne banke Boris Vujčić zastupnicima predstavio polugodišnje izvješće o radu o kojem će, ukoliko izmjene zakona budu izglasane, u buduće glasovati. No ta rasprava nije prošla bez prozivki vladajućih od kojih se guverner Vujčić mora obraniti. Ispred Hrvatske narodne banke nalazi se naša reporterka Katarina Brečić. Katarina, što Boris Vujčić kaže na prozivke da je zaposlenicima financirao saune, masaže, navodno jastoge, za što ga optužuje MOST? Boris Vujčić odbacio sve optužbe koje su stigle na račun HNB-a i njega ovih posljednjih dva dana u Hrvatskom parlamentu. Rekao je da je poslovanje HNB-a transparentno, da nema ništa protiv toga da državna revizija uđe u HNB i provjeri poslovanje. Isto tako podsjetio zastupnike da vanjska revizija već i onako provjerava poslovanje HNB-a, o čemu on izvještava saborske zastupnike u svojim polugodišnjim izvješćima. Bez obzira na sve to, uslijedila je paljba na guvernera HNB-a, što iz redova vladajućeg MOST-a, što iz redova oporbe. Pa tako, na primjer, iz stranke Promijenimo Hrvatsku pitali su guvernera zašto dopušta lihvarske kamate, a iz redova Živog zida pitali su zašto je doveo 70.000 građana na prosjački štap time što je omogućio da dižu kredite u švicarskim francima. Boris Vujčić rekao je da je on zadnja osoba koju se treba prozivati za kredite u švicarskim francima, da je upravo on tada, kada su se krediti dizali, upozoravao na tu opasnost, no tada su mu, kaže, svi rekli da od buhe radi slona. Evo kako je Boris Vujčić komentirao to da se novac nenamjenski troši u HNB-u. A što kažu u MOST-u koji traži izmjene zakona o HNB-u, da pače vrstio ih je među svojih 7 jamstava? HNB nikome ne plaća saune i masaže, ne služimo škampe i jastoge, niti isplaćujemo božnice i regrese. Isto tako ne zapošljavamo nikakve master šefove i somelje, već smo usluge restorana i nekih drugih usluga eksternalizirali. Znači, to nisu uopće zaposlenici Hrvatske narodne banke, čime smo ostvarili uštede između 20 i 40% u odnosu na to da sami zapošljavamo te djelatnike. Ono što se kao glavna nit provuklo kroz vaše izlaganje, što je bila i tema svih ovih dana dok smo raspravljali, znači, ovom našem prijedlogu zakona, je nečinjenje HNB-a. Znači, nečinjenje po pitanju, znači, rasta kamata, odnosno nezakonitog dizanja kamatnih stopa, zatim slučaja Franak, a jedino što su činili, to smo vidjeli, imali smo raspravu jučer, je pokušaj da se sačuva njihova vlastita pozicija, pa smo onda jučer raspravljali o tom pismu koje je stiglo, koje je pisao netko najvjerojatnije na nagovor guvernera Vujčića, da se zaštiti njegova pozicija, da državna revizija ne uđe u HNB, da ovaj visoki dom ne glasuje o izvješću HNB-a. Za kraj dodajmo vijest da je Sud Europske unije zaključio da se banke može sankcionirati zbog načina na koji su davale kredite u švicarskim francima, i to retroaktivno prema Zakonu o potrošačkom kreditiranju. Taj zakon, podsjetimo, donijela je vlada Zorana Milanovića i on je omogućio konverziju kredita iz švicarskih franaka u europske kredite. Za sve je zapravo zaslužna jedna građanka koja je tužila PBZ na prekršajnom sudu Bjelovaru, pa je prekršajni sud tražio tu ocjenu Suda Europske unije. Bila je ovo naša reporterka Katarina Brečić uživo ispred Hrvatske narodne banke. Ostanite svakako i dalje uz nas, jer u nastavku dnevnika donosimo priču povodom Svjetskog dana romskog jezika. Romski jezik je živ, ali iznimno ugrožen zbog činjenice da je nestandardiziran, te zbog dijalektalne razmrvljenosti. Hillary Clinton ili Donald Trump, to je izbor koji će se naći pred Amerikancima 8. ovog mjeseca. Ankete pokazuju da je rezultat tjesan, a ova je predsjednička kampanja bila itekako bogata aferama. U Njujorku je naš Tihomir Ladišić koji prati fotofiniš ove predsjedničke kampanje. Tihomire, afere pogađaju malo Trumpa, malo Clinton. Neki analitičari smatraju da je istraga FBI-a usmjerena na Clintonovu Trumpu otvorila vrata ovalnog ureda. Što kažu ankete, a što građani? Posljednje poruke, Marko, pokazuju da više nema pozitivnih poruka. Skinute su sve rukavice s ruku, ako su i do sada postojale.
4 dana do izbora, jedine poruke su poruke katastrofe i te poruke katastrofe su upućene prije svega biračima i to glasate li za naše političke protivnike? Donald Trump upozorava da je to Hillary Clinton, a Hillary Clinton naravno da je to Donald Trump. Glasate li za njih, to će za Ameriku i za svijet značiti katastrofu. Evo kako su izgledale te njihove posljednje poruke. Zamislite da je 20. siječnja 2017. da Donald Trump stoji pred Kapitolom. Zamislite da on priseže za predsjednika. Zamislite da je on taj koji je u ovalnom uredu, koji donosi odluke, a koji utječu na vašu budućnost. Zamislite predsjednika koji ponižava žene, ruga se invalidima, vrijeđa latinoamerikance, crnce, muslimane, ratne zarobljenike, koji huška ljude jedne na druge umjesto da nas ujedinjuje. Hillary je napravila server koji skriva njenu kriminalnu aktivnost i mito kojeg je primila kako bi prodala svoj položaj državnog tajnika. FBI ima dokaze za to, ali ne mogu ništa jer je štiti Ministarstvo pravosuđa. Nju je više zanimalo zaštititi sebe i svoje mailove nego zaštititi građane SAD-a. Najvažniji razlog zbog kojeg morate izaći na glasanje je kako bi stali na kraj ovoj pokvarenoj i kriminalnoj vladi. Naravno, ankete pokazuju da su ovakve poruke jedine koje su u ovom trenutku efikasne, jer ono što pokazuju rezultati anketa je da iako je smanjena vodstvo ili smanjena prednost koju je imala Hillary Clinton, ona još uvijek postoji. Donald Trump se još uvijek bori. Trendovi pokazuju da Hillary Clinton pada, a Donald Trump raste, ali ta prednost je još uvijek dovoljna. Ona iznosi, kad je riječ o području cijele Amerike, ankete govore da ta prednost Hillary Clinton iznosi oko 3%. Što to znači za one elektorske glasove koji zapravo odlučuju? Svaki od njih da bi bio pobjednik mora skupiti 270 elektorskih glasova. Prema tim procjenama Hillary Clinton ima 66% šanse za pobjedu, dok su Trumpove šanse puno slabije. No kako to izgleda u stvarnosti? Evo jednog od primjera, ljudi s kojima smo razgovarali ovdje u Njujorku, koji je već i uoči izbora glasao, i on i sedmoročlana obitelj za Hillary Clinton, točnije protiv Donalda Trumpa. Ovi izbori posve su drukčiji nego svi prethodni otkad sam ja u Americi. Kandidati se u potpunosti razlikuju. Ne razumijem zašto Amerika nema boljih kandidata. Znate, kada imate tako dvoje loših kandidata, onda birate manje loših. Tu je samo jedan bolji, a to je Hillary Clinton. Trump je vrag i nadam se da će izgubiti ove izbore. Naravno, svemu ovom dodajemo da se ovdje prate iz dana u dan, iz trenutka u trenutak svi detalji, i da ima i onih anketa koje primjerice pokazuju bi li moglo doći do situacije da obje kandidate imaju isti rezultat, točnije da rezultat bude potpuno izjednačen. Takvom se rezultatu ili mogućnosti daje šansa od 1%. Puno veća mogućnost od čak 10% je da se u izbornoj noći ne dođe do pobjednika. Zašto? Zato jer bi razlika bila toliko mala da bi i jedan i drugi kandidat u slučaju da razlika bude manja od 0,5% zasigurno tražili ponovo prebrojavanje glasova, a tada ta izborna noć u utorak ne bi trajala samo do ranih jutarnjih sati ovdje u CNN-u i svim drugim redakcijama, nego bi mogla potrajati i puno, puno duže, i sate i dane koji slijedi ukoliko se ide na to da netko ospori rezultate i traži ponovo prebrojavanje glasova. Nekoliko dana uoči američkih predsjedničkih izbora, iz Njujorka se javio Tihomir Ladišić. Jasno je, dakle, trka za Bijelu kuću privodi se kraju. Posljednji su dani kampanje, a u američkim medijima sve u znaku izbornih prognoza. Prosjek svih predviđanja ukazuje na to da će biti tjesno. Clinton ima samo 3% prednosti nad Trumpom. Tko javno podupire Clintona, tko Trumpa, donosi CNN-ov Reed Binion. With just days to go, Hillary Clinton and Donald Trump are waging a battle for the White House on multiple fronts. Maybe we'll see even more history made in a few days. Clinton in North Carolina playing off the historic World Series victory of her hometown Chicago Cubs. Trump also campaigning in the Tar Heel State, considered essential for his path to the White House. We know Hillary can't be trusted. We've learned that. Key supporters for each nominee fanning out across the nation. President Obama stumping for Clinton in Florida. She made me a better president. Democratic vice presidential nominee Tim Kaine putting his linguistic skills to use in Arizona. Kaine speaking Spanish as he made the case for Clinton to Latino voters in Phoenix.
Hillary Clinton está lista. Hillary Clinton is ready to be president for the whole community. On the Republican side, former Trump rival Ted Cruz stumping with VP nominee Mike Pence in Michigan. We are 5 days out, and at this point, it's all about turnout. Melania Trump campaigning for her husband in a rare appearance on the trail in Pennsylvania. He could not sit by anymore and watch what was happening in our country. And that is when this campaign, this movement began. I'm Reid Binion reporting. Vraćamo se u Hrvatsku. Ministar financija Zdravko Marić gotovo je sve prisutan u promociji porezne reforme. Mnogi su skeptični, ali situacija je ozbiljnija kada su skeptične kolege iz vlade. Upravo je ministar turizma Gari Cappelli danas istupio u javnost s određenim rezervama kada je rast PDV-a u turizmu posrijedi. Poručio je Cappelli da ministar Marić ima njegovu punu podršku, no tu postoji i jedan ali. Ali naravno da, u ovom segmentu turizma sigurno da ćemo još pregovarati, razgovarati, jer razgovarajući sa svim udrugama u struci, naravno da smo vidjeli mogućnosti koje bi negativne proizašle možda iz ovog segmenta podizanja PDV-a sa 13 na 25 u dijelu ugostiteljstva, gdje bi sigurno s te strane ja imao možda i najveću odgovornost ukoliko krene krivo nešto u turizmu. Jedan od mogućnosti je bilo da se stavi moratori na način da dobijemo na vremenu, da ne zato da bi dobili samo na vremenu, nego da bi zbilja još jednom sjeli i dokazivali što bi to moglo proizvesti drastično povećanje porezne stope, ne samo zato što mi to tako mislimo i mi to imamo nekakve pokazatelje, nego zato što je to strategija rekla. A Zdravko Marić pak za N1 kaže da ostaje pri svojim prethodnim izjavama. Zašto je važna cjelovita reforma? S kolegom iz vlade putem medija ne misli komunicirati kao što to rade neki drugi. A kandidat za predsjednika SDP-a Davor Bernardić izjavio je za našu televiziju kako optužbe o tome da je potpise za kandidaturu na unutarstranačkim izborima prikupio na neregularan način. Da takve izjave dolaze iz stožera jednog kandidata koji vodi prljavu kampanju, no nije imenovao o kojem se kandidatu radi. Dodajmo da će SDP sutra na glavnom odboru stranke očitovati se o prigovoru Ivana Klarina, koji je kandidata za šefa stranke Davora Bernardića optužio za lažne potpise potpore. Pojasnio je kako je uspio prikupiti 10.500 potpisa jer se skupljalo u svim lokalnim organizacijama diljem Hrvatske. Bernardić smatra kako nije riječ o prljavoj kampanji protiv njega, nego protiv SDP-a. Ko gubi ima pravo da se ljuti. Žao mi je što te zapravo optužbe stižu u stožera samo jednog kandidata, dakle za predsjednika koji je ujedno i kandidat s najmanje staža u stranci. Kako da vam kažem, prljava kampanja se počela voziti samo od strane jednog kandidata, ali to nije prljava kampanja protiv mene. To je prljava kampanja protiv cijelog SDP-a. Moja poruka je njima, to im nećemo dopustiti. Pogotovo ne onim ljudima koji u ime SDP-a imaju 15.000 kuna plaće, a na neki način vode prljavu kampanju protiv SDP-a. U svjetlu relativne krize sveučilišta u Zagrebu neki ipak slave. Pravni fakultet, najstariji i najveći pravni fakultet u Hrvatskoj, proslavio je 240. obljetnicu fakulteta. Osnovan je 1776. uredbom carice Marije Terezije prije mnogih događaja koji su obilježili svjetsku i evropsku povijest, od kada neprekidno djeluje. Među nazočnim predstavnicima vlasti bio je premijer Plenković, bivši student tog fakulteta koji je ocijenio da je pravni fakultet vodeća visoko obrazovna znanstvena institucija na području prava u ovom dijelu Europe. Rektor sveučilišta u Zagrebu Damir Boras skupu se obratio na latinskom, pa potom kratko na hrvatskom, istaknuvši kako je pravni fakultet jedna od najdugovječnijih sastavnica tog sveučilišta, koje se može podičiti dugom tradicijom kvalitete i, kako kaže, izvrsnosti. Vrlo impresivna je spoznaja da je fakultet osnovan prije mnogih događaja koji su obilježili svjetsku i europsku povijest, pa tako prije pojmova liberté, égalité, fraternité. A samo 4 mjeseca nakon Američke deklaracije o neovisnosti, osnovan je prije Napoleonove krunidbe, prije britanskog ukinuća ropstva, prije otvaranja famozne Bečke knjižnice, prije mnogih zemljopisnih otkrića Jamesa Cooka.
Za pravni fakultet u Zagrebu vežu me brojna lijepa sjećanja. Ovdje sam završio, kao što je gospođa rekla, i diplomski i poslijediplomski studij, a bio sam i predsjednik i Zagrebačke i Hrvatske i ELSE na europskoj razini, što mi je dalo ranu međunarodnu dimenziju aktivizma u pravnim krugovima. Stoga dobro razumijem da su svi ključni procesi u svakom sustavu, državi i međunarodnoj organizaciji određeni pravnim aktima. U Hrvatskoj danas živi blizu 17.000 Roma. Neki ne poznaju romski jezik, a većina tek dijalektalno. Ta raspršenost opasnosti je da se posve zaboravi. Na to je upozorila Hrvatska romska zajednica uoči Svjetskog dana romskog jezika. Romska manjina u Hrvatskoj je brojna, ali unatoč tome, jedna je od najdiskriminiranijih u državi. Naše nacionalne praznike više ne obilježavamo na cesti, ispod mostova, po kafićima i raznim restoranima. Sad smo ušli u institucije. Mislim da smo vrijedni toga. Mi smo zapravo narod ove države. Mi postojimo. Romskom jeziku prijeti izumiranje. U svijetu se romskim govori na više od 60 dijalekata, ali malobrojni ga uče kao materinji. Gubi se jezik i tako da imamo neke programe koje bi išli gdje bi se učio romski jezik i za neromsku djecu i romsku djecu i za starije i odrasle osobe. Svjetski dan romskog jezika prošle godine UNESCO je uvrstio u kalendar Ujedinjenih naroda kao međunarodno značajan datum. Da svi zaista moraju uložiti maksimalne napore da bi zaštitili ovaj drevni jezik. Znači, u ovom slučaju mi možemo podizati svijest ljudi na važnost romske kulture i romskog jezika i nastavit ćemo djelovati u tome pravcu, jer mislimo da su i romski jezik i romska kultura imaju izuzetno veliki uticaj i izuzetno veliki doprinos za jednostavnu kulturu cijeloga čovječanstva. Profesor romskog jezika na Pariškom sveučilištu citirao je pjesmu parlamentarnog zastupnika u Kosovu Kuiti Mapačke, člana Kosovske romske stranke. I čib si o kujbo sa e melodijengo, o kujbo sa i giljengo, odulengo, kad zaboravljaš svoj jezik, ti si sahranio svoje predke, ti si sahranio i svoju decu, i tvoju unučad, njihovu decu, i ti si samog sebe sahranio. Integracija Roma u društvo, osobito Roma u hrvatsko društvo, traje stoljećima, ali polako. Mi nismo narod koji je započeo rat. Mi nismo narod koji se buni. Mi nismo narod koji štrajkamo. Mi samo želimo živjeti. Želimo raditi. Želimo se obrazovati. Želimo da naša djeca napreduju. Želimo da nisu više neprihvaćeni zbog boje kože. Mijenjamo to svi skupa. Mislim da je vrijeme. Različitost kultura je bogatstvo. Zato je potrebna zahvala. Pariketap na romskom jeziku znači hvala. Mirela Bačić, N1, Zagreb. I za kraj o jednom velikom postignuću. Teško postignut Pariški sporazum o klimi koji treba spriječiti najgori scenarij globalnog zatopljavanja stupa na snagu nakon rekordno brze ratifikacije u državama koje će se idućeg tjedna u organizaciji UN-a okupiti na novim razgovorima o klimi. Pariški sporazum prvi je sporazum koji obvezuje sve države svijeta, bogate i siromašne, da ograniče globalno zatopljavanje smanjivanjem emisije stakleničkih plinova koji u velikoj mjeri nastaju izgaranjem fosilnih goriva. To znači drastično smanjivanje emisije u kratkom roku, zasigurno u idućih 15 godina. 2016. je na putu da postane najtoplija godina do sada. Razina ugljičnog dioksida u atmosferi 2015. prešla je kritični prag. Predstavnici gotovo 200 zemalja okupit će se stoga u ponedjeljak na 2 tjedna u Marakešu, u Maroku, kako bi raspravljali o pojedinostima Pariškog sporazuma. Pariški sporazum trebao bi dakle utjecati upravo na vrijeme. Dugoročne posljedice na klimu tek ćemo vidjeti, a trenutno stanje i ono u najbližoj budućnosti donosi nam Dorijan Ribarić.
Dobar večer. Nakon uglavnom stabilnog, mnogima i svježeg dana, ponegdje čak i hladnog. Osobito u središnjoj Hrvatskoj gdje su se magla i sumaglica najdulje zadržavali, pa se i živa u termometrima penjala do tek ovih skromnih vrijednosti. Za vikend ovakvu hladnoću ipak nećemo imati. Naime, smirivanje vremena pod utjecajem povišenog tlaka samo je prolazno jer anticiklona već slabi pred novim frontalnim poremećajima sa sjeverozapada kontinenta. U takvim okolnostima prema večeri tijekom iduće noći bit će sve oblačnije duž Jadrana i područjima uz njega, povremeno uz kišu. U ostatku suho, djelomice vedro, osobito na samom istoku zemlje. Sunčanih razdoblja će tu biti i tijekom prije podneva, no postupno će se na oblačenje sa zapada proširiti na sve naše krajeve. Zatim će ga kasno poslije podne pratiti i kiša. Valja pritom napomenuti kako na sjevernom dijelu Jadrana ponajprije Kvarneru te okolnom gorju može biti i obilnije oborine, te tako i bujičnih poplava i ostalih nedaća. U sve to jačat će i južina na moru umjereno do jako, od sredine dana i olujno jugo, a olujnih udara može imati i jugozapadnjak u gorju. Najniže temperature tijekom iduće noći tek malo više nego noćas, na kopnu opet hladno i prohladno, no temperature će uglavnom biti u barem malom plusu do 3-4 stupnja u zaleđu Dalmacije i do 6. Na moru uz jugo i sve više oblaka, temperature i za 10 stupnjeva više nego na kontinentu. Najviše dnevne temperature zato osjetno više nego danas, posuda i u nizinama i na moru između 15 i 19 stupnjeva, tek u gorju koji stupanj manje od toga. U nedjelju će obilne kiše pa i grmljavine biti duž većeg dijela Jadranske obale te njenog zaleđa kao i nakratko na sjeverozapadu. Uz to će probleme stvarati jako i olujno jugo te oštro, uz koje će usprko svemu biti i malo toplije, znatno iznad prosjeka za početak studenog. Na prijelazu u novi tjedan i dalje promjenjivo, povremeno uz ipak rjeđu kišu, no ponovno vjetrovito uz ovaj put jugozapadnjak. No već u utorak stiže novo jače pogoršanje, okrenući na sjeverni vjetar i buru, a uz značajan pad temperatura u gorskim područjima očekuje se i snijeg. Do srijede, čini se, bit će ponegdje dovoljan za zimske uvjete na cestama. Ugodan vam nastavak večeri. Pratili ste Dnevnik N1 televizije. Ostanite i dalje uz naš program Bebi društvene mreže. U 22 sata očekuje vas Mašenka Vukadinović. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.